Klans, stavio sam sada sa facecamom, danas sam se šišao, znači baš. Znači sam pored zida jer bukvalno nemam baterija, kao možete vidjeti. Zašto opet znači sada ću vam bez napast nekog, ali ovaj rašina. Daj samo sekundu. Gdje bi facecam mogu? Nope. Ovaj nije loš. Ovdje bi nas polovala. I poti konekcije i sida. To je sida! Ne fala. Malo sam prije spavu. Baš sa Bog jedne napašćemo ovoga. A zabio se ono čim kreći. Znam da će tu video, ali ja bih ga facecam ili ušćipanje. Najjači način da mi ne šušti. Akşam burada gledajte ovo sve. Vidjeli smo dosta luta čestimo. 10%. Recite mi kako je bolje, jel sa facecamom ili bez facecama. Ja mislim da je bez facecama bolje. To je taj zadnja, jel s... Rip peace. Što su živjeli su. Meni nekad baš kad imam malo memorije, zalaga, ali inače ne. Ja dosta ovo vidio. Ne znam bilo popio, neću. Moram malo smanjiti facecam. Gdje bi mogli staviti? Ajde staviti ovdje. Malo još smanjiti. Znači, napravit ću challenge. Ovo ću boostat.
Ne, pogrešna baraka. Jeboj ti pas matir. Aj šta ćeš. Eto koji sam ja mozak. Ovo je moja nova baza, sviđa mi se baza. Sve isto, znači ono kao bi rekao, primjer vidite ovdje air defense, ovdje air defense, ovdje wizard, ovdje wizard, po mjeru uglavnom. Sljedeće što planiram da zakucam je air defense, si. Ja ćem da izvučam achievement. Moram doći do Kristal lige, a Kristal liga nosi još 6 nam plijena fali. Sam je cilj da dođem do Kristal lige i ništa više. Ko zna kako se pravi live stream, nek mi kažu u komentarima. Šta je? I recite mi šta je bolje, da stavim drill level 3 ili ovo da se upgrade, vidite ovo je 2 milijuna. Pa dobro je ovo, sa 34 na 48 level 3. Ko zna? Znači, ovi su u varu preslabi. Gledajte im CB. Ez. Znači, sve easy peasy. Gledajte, posljedno to ne jedno koga raznijeće ga. Sad što vidite moj. Znači ja napadam 9 i 8. Ili bi sa hogovima, ili ću sve sa valkerima. Hajde. Tri sam, a nisam 3 baraka. Ja mislila da sam 3 barake na stavio, učini mi se. Znači ako staraš TH8 koje ja ovako slično, ova je baza perfektamente.
Bio sam ja u kranu. To je bilo to za ovu epizodu, vidimo u sljedećoj. Pozdrav.